Od kada je upisao Osječki fakultet elektrotehnike, računarstva i informacijskih tehnologija, Matej Džijan znao je kako njegovo obrazovanje neće stati nakon diplomskog studija. Onaj doktorski oduvijek je bio cilj kojemu je težio i do kojeg je naposljetku došao. Bavim se područjem robotskog vida umjetnoj inteligenciji i specifično sad radim detekciju objekata i segmentaciju objekata na kompleksnim scenama. Primjena ovog istraživanja je u robotskoj manipulaciji. Trenutno je fokus na radu sa objektima s pomoćnim dijelovima poput ladice i ormara. Ovdje iza je jedan robot koji je napravljen za tu primjenu, za testiranje rada s objektima. Putem kroz doktorat krenula je njegova kolegica Marija Habijan. Ja sam zapravo radila već 3 godine u industriji i nekako mi je cijelo vrijeme ovaj istraživački rad me je nekako sve više zanimao i zbog toga sam se najviše odlučila vratiti u akademiju. Zaposlila sam se 2018. godine ovdje na projektu Hrvatske zaklade za znanost, na projektu metode za interpretaciju medicinskih snimki za detaljnu analizu zdravlja srca i moja doktorska disertacija je upravo izravno vezana uz tu tematiku. Razvijala je tako nove i poboljšavala postojeće metode umjetne inteligencije za zadatak segmentacije i analize slika kardiovaskularnog sustava. Znači, kada čovjek osjeti nekakvu poteškoću, ode u bolnicu, dobije svoj CT scan ili MRI scan i zapravo moji algoritmi su tada obrađivali, znači, te slike koje su pojedinci dobili kako bi mogli liječnicima ukazati na postojanje određenih poteškoća u funkcioniranju kardiovaskularnog sustava. Marija je dobitnica nagrade Istaknuti mladi znanstvenik, svoj put ispričala je danas na danu doktorskih studija koji se održe upravo na Osječkom Feritu. Organizirali smo dan doktorskih studija kako bismo okupili doktorande i pokazali studentima, nastavnicima, predstavnicima tvrtki i javnosti da na Feritu postoji velik broj vrlo zanimljivih istraživanja kojima se naši mladi kolege bave. Evo, htjeli smo da se o tome priča, da se o tome sazna i da oni imaju priliku pokazati ono što rade. Ja sam iznimno ponosan na ovo događanje gdje možemo vidjeti na jednom mjestu od velike većine naših doktoranada čime se bave, oni imaju priliku razmijeniti iskustva, a mi kao trenutni ili bivši mentori i profesori na ovom fakultetu možemo vidjeti koliko su napredovali i koliko su blizu najnovijim trendovima na svjetskoj razini. Na Feritu postoji samo jedan poslijediplomski doktorski studij elektrotehnike i računarstva, no modula su 3. Modul elektrotehnika, komunikacije, informatika i računarstvo. Znači, pokrijemo dosta širok spektar, da ovo kažem, iz područja elektrotehnike i računarstva. I znači, doktorandi se mogu školovati iz raznih područja, počevši od, znači, računarstva, programskog inženjerstva, računalnog inženjerstva, elektroenergetike, elektrostrojarstva, komunikacijskih tehnologija, informacijskih tehnologija. Svake godine doktorski studij ovdje upiše 12 osoba, a potrebe za visokim kadrom na tržištu rada, kažu, rastu. Vjeruju kako će se taj broj iz godine u godinu povećavati te kako će gospodarstvo nastaviti pokazivati interes za visoko obrazovanim kadrom.